Ovo je film o selu Marušići. Njegovu nastanku i razvitku, njegovim ljudima u prošlosti i sadašnjosti. Marušići se nalaze u srednjoj Dalmaciji, 40 kilometara južno od Splita, u općini Omiš. Kada sunce u postelju ode i kada galeb nasiku sleti, snaga tišine zagrli more, bez krila čovjek može da leti. Kada sunce u postelju ode, svitla lanterni na moru se pale, kalajte idra. Ovo je grb plemenitih Davidovića Marušića, koji su se, bježeći od Tatara, 1231. godine doselili iz sjeverne Hrvatske i nastanili u Lokvi Rogoznici na Gorici. Plemići su postali prije doseljenja. Grb plemenitih Davidovića Marušića tiskao je i opisao don Pedro Hmučević iz Slanoga kod Dubrovnika u svojoj knjizi Ilirski grbovnik 1594. godine. Plemstvo im je dodijelio ugorsko-hrvatski kralj Andrija II. Oni su dakle kraljevski plemići, vrlo ugledni i zato zvani ugarska gospoda. Kad je Bela IV. Sin i nasljednik Andrije II. Isto tako pred Tatarima bježao do Dalmacije, on se 1241. godine susreo s rogozničkim plemićima. Friedrich Heyer von Rosenfeld u dijelu Der Adel der Königreich Dalmatien, Nürnberg 1873. donosi otisak i opis grba plemenitih Marušića. Grb plemenitih Davidovića Marušića tiska i opisuje Viktor Ante Conte Dušin u knjizi Zbornik plemstva o rogozničkim plemićima Marušićima. Pisao je među prvima i Andrija Kačić-Miošić u razgovoru u godini naroda slovinskoga, Mleci 1753. godine. Marušići su zbog pokušaja osporavanja njihova statusa, osobito kroz promjene vlasti u Dalmaciji, više puta trebali ishoditi priznavanje plemićkog statusa i povlastica. Juraj Šubić je 1315. godine potvrdio povlastice Omiškoj općani i uz to i povlastice samostalne zajednice u Rogoznici. Ivan Frankopan dodijelio je 30.3.1436. godine diplomu plemenitim muževima Rogožarima s kojom im potvrđuje plemićke povlastice. Plemićki status rogozničkih Marušića priznao je 1310. godine i bosanski ban Stjepan Kotromanić. U vrijeme vladavine mletačkog duža Renijeva, mletački senat je 1787. godine Marušićima potvrdio stare plemićke povlastice od 30.3.1436. i od 14.7.1740. godine grbom i dukalom koju danas čuvaju potomci doktora Filipa plemenitog Davidovića Marušića, liječnika i književnika, potomka rogozničkih Marušića. Marušići su uoči Drugog svjetskog rata relativno dobro i zadovoljno živjeli, što se može reći i za siromašnije obitelji. Talijanska okupacija izazvala je veliko nezadovoljstvo i strah.
Strah je bio opravdan jer su Talijani 16.8.1942. godine zapalili selo. Do temelja je izgorjelo više od pola kuća. Prije rata relativno razvijena poljoprivreda od koje se živjelo proizvodnjom i prodajom dobara, vina, rakije, višanja, smokava, voća i povrća i nešto manje maslina, teško je stradala i znatno umanjila prihode, kao što se nije obnovilo ni stočarstvo, uzgoj ovaca, koza, svinja, magaraca. Došlo je do velikog iseljavanja u gradove. Tada je počelo masovno školovanje seoske mladeži. Po popisu stanovništva iz 1948. godine Marušići su imali 125 žitelja. Kad više nisu mogli živjeti od poljoprivrede, koja je stoljećima bila izvor i oslonac njihova života, mnogi su se iselili u gradove Omiš, Split, Zagreb. Tek se uoči Domovinskog rata otvorila i nakon njega nastavila perspektiva kad su se Marušići počeli baviti turizmom. Krb plemenitih Marušića nedavno je tiskala likovna radionica Herald Design u Zagrebu. Grb plemenitih Marušića uklesan je i u kamenu u Lokvi Rogoznici na Gorici. Godine 1235. plemeniti Ugričići, a to znači Marušići, su donijeli statut na latinskom jeziku koji je don Ivan Franceski objavio u talijanskom prijevodu 1845. godine u Zadru u listu La Dalmacija pod naslovom Prime leggi in Rogoznica. A Miroslav Pera je taj statut objavio u hrvatskom prijevodu s uvodnom studijom u zborniku Pravnog fakulteta u Splitu. Negdje još čuvam nešto za tebe. Ovaj tekst napisao sam 2006. godine. Pisao sam o porijeklu Marušića, o njihovom doseljenju u Lokvu Rogoznicu i kasnije Marušiće.
Temu nisam mogao opširnije obraditi, pa sam se kasnije ograničio najviše na obitelj Lovre Bartolova. Drugo će napraviti mlađa generacija. Ako nas tužne jutro probude, ja čuvam smijeh za tebe. Negdje još čuvam nešto za tebe. Kad dođu jutra puna nevolje i kad nam ništa ne ide, pogledaj u mene. Ako nas tužne jutrom probude, Crkva Gospe Lurske u Marušićima sagrađena je 1909. godine, ali i dalje je njihova župna crkva u Lokvirovcu. u mene. To može dati samo onaj koji te, kad pođe po zlu, voli više od sebe. Moj lipi anđel. Znači, njega nije stalo do toga da bude Hrvatska i Mađar, nego da bude, to su junaši. Točno je u stvari bilo 22 dimnjaka, a letali su napravili kad su radili onu kuću svoju unutra, onu kuću kod Pavi, ona kuća nije stara puno, oni su napravili svoju unutra, seoska se napravila iza ovoga, iza drugog svjetskog rata, gore na velika se seoska. A ovdje je bila ova ovdje, seoska i to nekoliko ljudi. Prvašić u prvim klupama, Drugašić u drugim i tako redom. A tako je, da, nije bilo toliko puno da bi bilo tek. Bilo je možda 20-ak, pa se sve bilo manje i manje. Svi 2-3 Prvašića, 2-3 Drugašića, 3-4 četvrtaša i tako. Da, ma nije bio svaki razred, nije bio za svaki razred. Odvoj. Ma kada pa zato kad ja neko kaže da sam išla 4 godine u isti razred, ti si bio tukat, pa budala u isti razred. Da. 4 godine. U našem selu, svi su Marušića, sad šta su Kuzmanići. Oni su svi... Ne, oni su isto došli s Lokve. Oni su isto došli s Lokve, ali su došli na ženinstvo. Kako je bilo tih godina živjeti ovdje kad ste se... Dakle, da, bio si tukac, šta zna da ti ovako naučiti. Sad kuća u nizu, isto kao ova moja, to je bilo 5-6 kuća u nizu, zajednički zidovi. Ovo je prva kuća u Donjim Marušićima. Dugo je služila kao pojača. Preuređena je u kuću za odmor s potrebnim komforom. S vanjske strane dobro je sačuvan njezin prvobitni izgled. Sve su te stare, ili su neke renovirane, ili su prodane pa su ljudi napravili kompletno novo, tako znači. Ovdje se umiralo od šećera. Kako čovjek klipa crvenu i jaka umre. Da su to zvali kad je umre od sušice. Ovo je osnovna škola, jedna od najstarijih škola u našem kraju. Otvorena je 1894. godine za Marušiće i susjedna sela Pisak i Mimice. Ovo je prva kuća u Gornjim Marušićima. Italijani su je zapalili 1942. godine. Kasnije je donekle, ali loše obnovljena. Struju su Marušići dobili 1955. godine. Ovo je Jadranska magistrala sagrađena 1964. godine.
Ovo je autobusna stanica. Tamo gdje moje misli sada plove, drugi žive moje snove. Tamo se crven, bijeli, plavi vije, tamo gdje bijela jedra morem plove. Tu je seoski dućan i 2 restorana, od kojih ponekad jedan radi, ponekad drugi, a ponekad i oba. A moja pjesnička duša piše dragu pjesmu za moju domovinu, domovinu. Tamo gdje bijela jedra morem plove, u večeri plave kad stara zvona zvone. Tu smo se okupljali kao djeca dugi niz godina, osnovnu srednju školu i svaku večer igrali košarku. Dok nas ne bi ovaj tu tjerao ili ovaj dozo, pa se ovo mjesto okupljalište zvalo Ispod koša. Ovo je prva izgrađena kuća u Novim Marušićima, nakon izgradnje Jadranske magistrale. To je kuća Ante Boračkina, izgrađena na Punti 1965. godine. Mene slika, mene od tamo slika. Loviš ribe? Da, bo, ništa. Nema ribe u moj ban. Evo na 2 noge ribe ima, zato sam ostavio i gotovo. A kako je bilo kad si ti bio mojih godina? A, bilo je svega. Svega je prijatelj, bilo i višanja, i grožđa, i ribe, i cura, i svega. Kao da je morska vila sve moje snove ostvarila, na obalama vrele neprospavane noći, kao da je dio plime modro more šumi njeno ime i sklada tihe pjesme, pjesme o samoći, kao da je dio sna što me nosi zvijezdama. I dok je ljubi, ona se pretvara da spava, grija na zlatni sunce moje ljubavi. I dok je ljubim kao more, njeno tijelo podrhtava, povedi me prostranstvima pjesmi, pjevaju o ljubavi. Kao da je morska vila sve moje snove
ostvarila na obalama vrele, neprospavane noći kao da je dio plime, modro more šumi njeno ime i sklada tihe pjesme, pjesme o samoći kao da je dio sna što me nosi zvijezdama. I dok je ljubi, ona se pretvara da spava, grija na zlatnim sunce moje ljubavi. I dok je ljubim kao more, njeno tijelo dodrhtava, dovedi me prostranstvima gdje se pjevaju o ljubavi. U Marušićima se nalaze i mali obiteljski hoteli, Ariston, zatim nove apartmanske građevine, veće ili manje vile. Pjevaju o ljubavi. Pjevaju o ljubavi. Pjevaju o ljubavi. Valjalo bi poći leći, svi su drugi davno pošli. Tvoja mati usmulaju, čekajući kad ćeš doći. Svi su drugi davno legli, ugašene sve su sviće. Ja bi opet ja s tobom, Javna telefonska govornica, gleda zoru kako sviće. Nije meni nikad dosta tvoji ruku, tvoga tijela. Opet će nas zagrljene naći skupa zora bila. ovo je prije bio dućan, a sad turistička agencija. Marušići su dobri i za mlade ljude, mlade parove koji će se otići zabaviti u Makarsku ili negdje drugdje, ali platit će pola cijene za noćenje u odnosu na ono što plaćaju tamo. Mada Marušići pokazuju najveći trend rasta noćenja u čitavoj općini Omiš, u okviru turističke zajednice Omiš, imaju najveći broj noćenja po gostu koji je skoro 9 noći po gostu. Rast broja noćenja je iz godine u godinu sve veći. Osobno smatram da smo dosegli limit i da apsolutno dalje ne možemo bez nekog samoorganiziranja. Iz Marušića do Piska postoji divna šetnica uz more. Lungomare ne mora predstavljati hodanje po prostoru gdje ćete zapuskivati kavu. Lungomare može predstavljati šetnicu 30 metara iznad površine mora, ali da je u blizini mora. Mi imamo divni stari put koji su djeca iz Piska dolazili u školu u Marušiće, da Marušićima postavljala škola. A škola je zatvorila 60 godina. A kod nas ima, ja mislim, zimi ima 30 stanovnika. Nije nikoga bilo, to je bilo 5, 6, 10, maksimum bilo na moru, na žalu dole ljudi. Onda bi mi rekli, a nisi danas bio Mile, nisi danas bilo nas je 12, kao ono, veselje, bilo nas je puno. A sad je veselje kao ima malo.
Mještani se tradicionalno bave i ribolovom za svoje potrebe. Bacaju se udice i mriže, a vade ujutro vrše i parangali. A vidi ove ribe, ovo su najkvalitetnije. Ja ću vas i provati kroz Murna kategoriju i ona ima otvorne zube. I ona ne pušta, kad stisne ne pušta Boga. A i ovdje isto. Samo on. Drugo, baci drugo. To je izio šapa, buka, a vidi šta je se najde. To je ovo, zero je. Iz Kajića uz obalu se vide mnoge zanimljivosti. Jedno tenisko igralište. Kamen Punta. Djeci i odraslima omiljeno mjesto za skokove u more. S vanjske strane kamena je velika dubina na čijem dnu je mnogo manjih i većih pragova i bujna podmorska vegetacija. Tu se skupljaju ribe. Punta je bila bogata s ribom. Lovili su se i danas se love lokarne pod Sviću. Koliko ima do Brača? A s ovim motorom jedno sat primjer. A sa gliserom jebi ga 10 minuta, a nije imano, da. Plaža Žalo. Nedavno je znatno proširena. Tu su dva kamena, kuk i auto, zatim oplovice. Tko jednom dođe na Žalo, stalno mu se vraća. Malo dalje od velikih oplovica je mala ubava plaža Čapula, koja krije puno tajni zaljubljenih parova. Samo kad bi Čapula mogla govoriti, možda je bolje da ne može. Opet sam tužan sam. Ova plaža zove se Lovrna Vala. Kamen na kraju plaže je kozjak koji je granica s Mimicama. Kozjak je uvijek bio bogat ribom. Kalebovi na njemu rade gnjezda koji rade. Ja kad prođem i oni rade gnjezda, znaš kako napadaju. Nas kako brane, misle da ćeš nešto raditi. Janketino, pa Provunda, Punta, Podborka. I sjetim se nek dana kada svirala je gitara mojih prijatelja, noću na plažama. Zašto odlaze sve moje dobre krijesnice? Zašto plačem uveče? Želim samo malo duha i sreće. Plaža u Borku je prostrana i lijepa. Što te ne znamo osvojiti, i što sam tako sam.
Ovo je bunar sagrađen u Borku na izvoru žive vode iznimne kvalitete. Po doseljenju Marušići su ovu vodu s tovarima gonili u selo. To je donedavno bila ribarska kuća za držanje ribarskog pribora. Preuređena je u kuću za odmor. Riva u Borku sagrađena je 20. godina 20. stoljeća. Visoka je 12 metara. Ispod nje je velika dubina, tako da su mogli pristati veliki parobrodi koji su u Italiju prevozili tupinu kao sirovinu za proizvodnju cimenta. Kad jednom prođem, uzateka svitlo i samo trepe. Ako su uske uličice bile radi bure građene, tako da zgrada jedna drugu pokriva. Ovo je velika državna gustina sagrađena tek 1932. godine. Voda se točila na dvije pipe, jednu u Gornjim, a drugu u Donjim Marušićima. Vodovod u Marušiće došao je 1975. godine. Ovo je mjesno groblje, sagrađeno oko 1935. godine. Prije su se svi mještani zakopavali, također u Lokvi i Rogoznici. Ovaj križ nalazi se na dominantnom mjestu iznad starog sela na Sedricama. Kod ovog križa redovite su se sve do Drugog svjetskog rata održavali obredi. U podnožju u Novom Selu su ogranci mnogi, zatim Jadranska magistrala, iznad nje je stara cesta, a najviše tu već prema planini nalazi se Carski put, kojeg je sagradio Napoleon još. Kad stara zvona zvone, tamo gdje ljudi nedjeljom na misu uvijek odlaze. I Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Evo srca pozdravljamo sve naše goste. Ali ovdje, u ovoj zgodi, kao da Isus misli na naše vrijeme. Danas mnoga djeca imaju sve i ne znaju dijeliti. Gospodin ne može učiniti što mi danas jednostavnim jezikom kažemo čudo. Moje Dugo vi pivate u crkvi dole? Pa eto, kad je Slavka mogla, ne znam koliko, ona je morala 97. Nema nija više glasa, ja mora visoko dignuti. Moji pjevaju u zboru, ali mene ništo me guši od kad je muž umro i to tuga me. I narod je zločest, došao i moj pajac Ričević. Šta mi rado, pa ne da je pošao. Tako sam ja nešto ne znam. I od kad sam krajnika perila više ne mogu da moram dizati visok glas. U 2009. smo imali 100. godišnjicu crkve, s tim da smo se pripremali zapravo na dva područja. Na duhovnom području i na području obnove. Što se tiče područja obnove, tu smo uistinu učinili puno. Daleko iznad očekivanja mog, jer nedostajalo je jedno zvono, pa smo nabavili zvono, napravili elektrifikaciju crkve,
onda smo nove klupe uzeli, onda smo sanirali mali krov iznad prezbiterija, dosta smo kupili, nabavili crkvenog inventara, ali je odaziv bio iznenađujući. Ne samo odaziv, nego i milodari koji su bili su posebni. Tako, na primjer, ljudi nisu gledali koliko će ko dati, nego su uvijek gledali da oni koliko mogu maksimalno daju. I zato se moglo sve ovo napraviti. Ali van ovog ljetnog vremena teško je u ovoj našoj crkvi ovdje vidjeti i mlade i djecu. Kada su najgrublja vremena, da dođe tu 10-ak osoba. Nalazimo se ovdje u jednom od najviše naseljenih područja u selu Marušići, u starom selu. Odavde vidimo kuću od Pave Marušića, poznatog vinara na ovom području, a i šire, znači duž Makarske rivijere. Poznat je po tome što ima posebnu sortu koja je registrirana po nazivom Dubočaj. Ta sorta je dobila naziv po Dubočaju, to je stari naziv za selo Marušići. Sortom Dubočaj je osvajao srebrne i brončane medalje na raznim natjecanjima. Ovo ti Gospa Lovska, vidiš, i slike sve. Evo naša crkva dole. Samo sa jednim zvonom kad je bilo, ne znam li drugo napravio. Nije. Da, to je naša crkva Gospe Lovske. Da, ista vrata. Ovo ti je koče od kamena, vidiš. Ima je prošlu godinu izložbu, ima je prije možda u 5-6 godina dva puta ima. Di? U Mišu. Neće ni on ne roza, ništa, on to baš koji ubravo radi. Ovo ti je Stipe, pogledaj ga na slici. Ima na očale. Da mi je srce jednom sretno. Misliš li da je to? Ovo je kolobno naša Lovre Bartolova, kada je ona uređena ovako. Po nekim usmenim predajama nije sigurno da li je Bartolo uredio ili Lovre, ali svakako datira iz tog doba. Vino se radi o prošek i rakije. Ovo je pumpa koja je aktivirana u slučaju da ima jako puno mošta, masta, jel'a. Starom metodom se radi u konobi Lovre Bartola kako se nekad radi. I tu tradiciju se prenosi sa koljena na koljeno. Ovo je stari turanj. Ovdje je fascinantno nagib bika, samokočnost. To ja kao inženjer mogu reći da je to nevjerojatno koliko se je precizno napravio nagib ovoga vika, zupčanika, jel'a. Ovo je ovdje stara krbela u kojoj su se nosile smokve i voće. Ovo je badanj. To je badanj, dok je za Brit, dok je imanje Lovre Bartola bilo u punoj snazi. Možda jednog dana opet. To su bile velike litraže, ovdje su crtice. Da, to su bile velike, to su na 1000 litara i od toga se živjelo, jel'a. Tu je vrilo vino, a murvino drvo je najbolje za bačvu. Iako hrastovi nisu loše, ali drvo od murve daje poseban okus vina. A ovo je stara bačva koja je preko 100 godina stara, koja je više kao muzejski eksponat. Ovo je tu bakrena makina, takozvana, u kojoj se modra galica topila i koja je služila za prskanje protiv peronospore i luga vinove loze. Ovo su vučije, u njima se nosila voda. Ovo je bukara iz koje se pije vino, tradicionalna dalmatinska bukara. Ovo je stari bronzin u kojem se kuhala juha i meso i brudet. Ovo su šeflje s kojim se grabilo, a ovo su peke isto koji se peklo meso ili se pekao kruh i gradele na kojima se riba i meso su se pekli. Znači tu se suše pršuti, kobase, plečke. Radosti sva, dušu sam svoju svu tebi dam. Konobo moja, kad dosi moj, čuvam ti pismo
mještani se bave i maslinarstvom. U selu je jedna uljara, Orgula. Ajmo skupa, prijatelji moji, razmislimo tambur i katrige, zapivajmo. Ovo je nedavno uređena uljara Orgula na mjestu male tvornice aluminijskih proizvoda koja je bankrotirala. Ovo smo mi za lito, malo smo pripremili naš, ako dođe koji turista naš da vidi ove proizvode. To je tu ulje, a vamo je ovo vino. Ovo je vaga, digitalna vaga. Evo tu ona pokazuje, samo da sam ne radi. Tu ljudi dođu s maslinama, stave na ovu vagu i onda tu idemo dalje, razumiješ? Onda se tu masline iskreću, a u svakoj miješalici može jedno 400 do 450 kila, tako nešto. Za jednu litru. Negdje ti je prosjek na 100 kila 12-13 litara se dobije. A mislim, raditi je dobro, jeli, blizu je kuće i sve, jeli. Bitno je da ima neka proizvodnja ovdje, to je ono neki, ajmo reći, pomak naprijed, pa prije par godina to nije bilo ništa od toga. Znači, oni su tu već 5-6 godina. Ovo je spilja očadalica u planini. Ovo je spilja medovača. Ona već izlazi iz djelokruga Marušića i ulazi praktički u pisak. Evo nas u Lokvi Rogoznici. To je mjesto udaljeno nekoliko kilometara od Marušića prema Omišu, poslije Mimica, i to je mjesto odakle su pročedili, to jest doselili se Marušići. Oni su ovdje došli kao jedno od 7 plemena u Lokvu Rogoznicu i tu je navodno taj grb uklesan na gorici, znači gore već prema planini. Ima 50 godina da to pamti, naprimjer, da su ljudi govorili, a nikad, i to su čas spominjali u kuću njegovu ovdje dole, a nikad nisam vidio taj grb, niti niko od njih rekao tu je taj grb, znaš. U Marušićima danas ima oko 360 kuća. U njima stalno živi oko 250 stanovnika. U ljetnim praznicima vikendaša sa obiteljima i domaćih ima oko 1000 stanovnika. Gotovo svi se bave turizmom i iznajmljivanjem, tako da u Marušićima u jednoj smjeni bude do između 2 i 3 tisuće gostiju. Dosta kuća su sagradili ili kupili stranci. Najviše ima Austrijanaca, većinom su to miješani brakovi. Ima 12 njemačkih obitelji, Amerikanaca, ima Engleza, Šveđana, Litvanaca i Ukrajinaca. Sada samo kraj se sluti, ipak još nas nešto veže. I kad zadnji brod nam ode,
kad nas izda samo glas. Ti ćeš znati da u tebi tražim spas. Ti si pjesma moje duše, ti si Bog u srcu mom. Nemoj da ti tuge sluše, onaj sjaj u oku tvoj. Ti si pjesma moje duše, ti si želja moga sna. I ne mogu još da shvatim da bez tebe